Dobar dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić Zapisi. Hvala svima koji svojim prilozima omogućavaju da kroz ovo vreme putujemo zajedno. Evo, danas za vas imam specijalno jednu slasticu. Slastica je jedna dosta žustra polemika između Plenkovića i predsjednika Hrvatske Milanovića. Plenković je predsjednik vlade. Znate, Hrvatima nije lako. Uopšte, krmariti tim hrvatskim brodom je ovako jedna veoma zahtevna stvar i kad se tako lepo vežeš brod hrvatski povijesni uz neki NATO brod, tebi stvarno nije lako. Da vi čujemo za početak, kratki su to inserti, što kaže Milanović. Nakon više od 2,5 godine od početka rata i ruskog upada u Ukrajinu, jeste se pitali zašto do sada NATO u formatu NATO-a, dakle pod kišobranom NATO-a, kao NATO pakt, kako se to nekad govorilo, nije sudjelovao na ovaj način. Europska unija je nešto prtljala, to smo odbili prije 2 godine u Hrvatskom saboru, međutim NATO do sada ne. Dakle, NATO je sa tribina, gdje je s bengalkama navijao, pa i malo više od toga, došao dolje uz autocrtu i sad definitivno sjedi na klupi i više nego na klupi. I kao trener, i kao tehniko, dakle, NATO se direktno uključuje u rat. Je to jasno? Pa da vidimo ko su debili. Tvrdnja ili pisanja nekih novinara koje je Plenković nazvao Plenkovićima, o tome da samo Plenkovići mogu pisati da će misija biti u Ukrajini, nego da će biti isključivo na teritoriju država članica NATO-a, to je neistina. Laž ili neznanje? Kad je u pitanju Plenković, to je možda i sporedno. Nebitno je na kraju krajeva, hoće li hrvatski vojnici, časnici, koje on nabraja 1, 2, 3, 4, 5, kao da je ruleta u igri, biti u toj NATO-ovoj misiji izravne stožerne potrebe, stožerne potpore i planiranja ukrajinskim vojnim potrebama. To je ono što se do sad radilo bilateralno. Sad to radi NATO. To je ulazak u rat. I to tek nakon 2,5 godine. U trenutku kada rat ide grozno loše. Kad ne ide dobro. Svejedno je na kraju krajeva. Jesu li hrvatski vojnici ili časnici u Wiesbadenu ili u Ukrajini? Oni trebaju biti u Wiesbadenu. To je ta jedna ograda, jedna figa, da se zove caveat, u prijedlogu odluke koju mi je vlada poslala, koju nisam potpisao, koja bi trebala stvoriti mir kod naših građana koje ja uznemiravam, da su oni na teritoriju članice NATO-a. Pa eto, Wiesbaden, pa je 100 km južnije Baden-Baden, možda odu u terme kao ove, a tamo sretno kockare, možda je Aleksej Ivanović iz Dostojevskog iz Kockara još uvijek tamo. Dakle, bit će im lijepo i ugodno. Međutim, to je poruka, to je implikacija. Međutim, ta misija će se odvijati na teritoriju Ukrajine. Da. I izbačena prisutnost personala NATO-a će biti na teritoriju Ukrajine. Sada tako? Jel to građani Hrvatske i svi građani svih članica NATO-a trebaju znati? Pa naravno da trebaju. Da bi donijeli informiranu i pametnu odluku. Ja na takve ludorije neću stavljati svoj potpis. Tu je Sabor. Ukoliko saborski zastupnici smatraju da je to prava stvar za Hrvatsku, to je njihova odgovornost. Dakle, u ovoj liniji moja nije zadnja. Moja je zadnja u zapovijedanju oružanim snagama uz praktički svemu što ima interni karakter unutar Hrvatske. U ovom slučaju moguće je da jedan broj ljudi nasjedne na Plenkovićeva laž. Potpuno moguće.
ali se nadam da se to neće dogoditi. Dakle, ja se ne stavljam iznad nikoga, moja dužnost je da upozorim na opasnost, na pogibelj i naprosto na to da po meni Hrvatska u tome neće sudjelovati ni sada, ni sljedećih 5 godina. Lično mislim da je Milanović u krivu. Da je pobjeda NATO alijanse na dohvat ruke. Ja stvarno ne znam zašto taj čovjek na takav način rezonira. On bi zdušno morao da pripomogne pobjedu demokracije. I obuzdavanje ruskog agresora koji je napao suverenu zemlju. Ali zato Hrvatska ima svog nepomjenika Plenkovića. Evo da čujete koja je njegova argumentacija. NATO ide u Ukrajinu, što znači i hrvatski vojnici. Uvjerava u to predsjednik Republike Milanović. Laži, odgovara mu predsjednik vlade Plenković i naziva Milanovića Putinovim agentom. Katarina Brečić. Dragi prijatelji, pozdravimo predsjednika najveće, najmoćnije i najuspješnije hrvatske stranke, predsjednika HDZ-a i hrvatske vlade, prijatelja Lige, ali i počasnog građanina Ličko-senjske županije, gospodina Andreja Plenkovića. Prvo red stranačkih aktivnosti s predsjedničkim kandidatom HDZ-a u Gospiću. Onda red državnih aktivnosti na sajmu Jesen u Lici. Evo. Poklonit ću vam olovku ispred vas. Olovku ne treba, ima olovak. Godan je meni. Ajde neki zdravi, da ne bude ovih će reći mama da im čokolade kupujem, to nije u interesu. No cijelo vrijeme čekao je da stane pred kamere i osudi izostanak podrške Zorana Milanovića za slanje hrvatskih časnika u NATO-vu potpornu misiju Ukrajini u Wiesbadenu. Kakav je kredibilitet države koja je saveznica u NATO u zadnjih 15 godina na najvažnijoj krizi na europskom kontinentu, koja nije u stanju niti 2 časnika poslati ove godine, a maksimalno 5, 24, 25, 26, u ovu misiju potpornu, dakle NATO, ovaj još manji angažman nego ona koja je bila EU misija. Wiesbaden je u Njemačkoj. Milanović obilježavanje u Tuheljskim toplicama uvjerava ta misija će biti i u Ukrajini, to je ulazak u rat. Ta misija će se odvijati na teritoriju Ukrajine. Da. I izbačena prisutnost personala NATO-a će biti na teritoriju Ukrajine. Mislim da tako. Jel to građani Hrvatske i svi građani svih članica NATO-a trebaju znati? Pa naravno da trebaju. Dakle, NATO se direktno uključuje u rat. Jel to jasno? Sve što govori Milanović za Plenkovića su laži. Plenković će odluku slati u Sabor svjestan da neće dobiti 2/3 potporu zastupnika da se vidi tko je bio protiv. Usvrstat će Hrvatsku uz Mađarsku. Ja razumijem Orbana. Orban ima deal s Putinom, ima jeftin plin i jeftinu naftu. Zanima me koji deal s Putinom ima Milanović. Koji su njegovi dealovi sa Ukrajinom? Koji su njegovi dealovi sa Rafalima i sa Francuskom? Reći nekom da je Putinov agent, to je vrlo opasno divljanje. E to taj sociopat radi cijelo vrijeme. A sada to ponavlja i njegov Pinokio. Tu predsjednik misli na HDZ-ova kandidata za predsjednika. Primorac je pak uvjeren da priču o slanju hrvatskih vojnika u Ukrajinu Milanović koristi za kampanju. I ako vi želite ostvariti populizam na način da ćete zastrašivati hrvatske građane s nečim što ne stoji u dokumentu, što niko ne pomišlja, onda je potpuno jasno. Predsjednik izgovara neistinu. Milanovićeva poruka je da neće dopustiti slanje hrvatskih vojnika u Ukrajinu još barem 5 godina, koliko planira biti predsjednik. I tako Hrvati će more slatke muke. Sad oni zamislite polemišu o tome da li će poslati 2 časnika. U prevodu to je oficir. U Wiesbaden. Pa ne da pošli u 2, treba 22. Malo bolje kad razmislim, treba tamo svi da odu. Pa zamislite koje će oni sve koristi polučiti ako aktivno uzmu učešća u
pobjede i demokracije. Pa to čovjek ne može ovoga ni maštom da razume. Da Hrvatska će procvjetati. Zato je ova emisija u svakom slučaju podrška Plenkoviću, a ne ovom Milanoviću. Ja ne znam, taj Milanović stvarno čemu se on nada sa takvim svojim stavom? On direktno potkopava hrvatski nacionalni interes. Svi za Ukrajinu i sve za Ukrajinu. To treba da bude deviza i parola, pa da zamislite da vam ja dođem, da vam ja održim ovako jedan sladak govor, kako bi vi, ako poletno, skokovito, krenuli gdje treba. Znam da ponešto i Hrvata gleda ovu emisiju, nadam se da ću ovim svojim prilogom potaknuti ih da čelnika HDZ-a, jednu eminentnu, prominentnu ličnost, zdušno podrže u njegovom naumu. A sad nešto malo, što bi se reklo ozbiljnije, da vidimo šta je nama činiti i u kakvu nas nesreću ovaj naš nepomijanih gur. Sve mi postaje jasnija slika da se u Srbiji namjerno izvodi destabilizacija. Ne zato da bi se srušio nepomijanik. To će biti, što bi se reklo, kolateralna šteta, nego sa glavnim i osnovnim ciljem da se ova zemlja u potpunosti uruši i ostane bez bilo kakve odbrane. I sve ove akcije koje tome doprinose, vidim da idu ka jednom opštem cilju. Nama je situacija veoma opasna. I bojim se da će se ići na spoljnu intervenciju podržanu iznutra. Kako podržanu iznutra? Tako što će nas u potpunosti onemogućiti da se na bilo koji način brani. Ako Amerika bude donela odluku da će nastaviti dalje ovu priču sa pokušajem agresije na Rusiju, posle lekcije koju im je Iran dao na Izraelu, bojim se da će to stvari ići u tom pravcu. Ako ništa drugo, uradit će ono što su uvek radili. Kada se budu povlačili, ako budu morali da se povuku s ovog prostora, iza sebe će gledati da ostave pakao. To je čista logika engleske podlosti. Ne samo u Srbiji, nego na kompletnom helmu. Da nas tako iznutra izlupaju, odnosno sami sebe da izlupamo, da će nam trebati 50 godina sljedećih da oližemo rane. Mislite o tome. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u Slobodnoj Srbiji. Živjeli.